U prostorijama udruge BK Velebit dječji osmijeh čuo se na sve strane, jer upravo zahvaljujući ovoj plemenitoj udruzi, romska djeca će ući u novu godinu sa pregršt poklona koji su posebno za njih donijeli djed božićnjaci ni više ni manje nego na motorima. Bliži se kraj godine i s obzirom da naša udruga osim obrazovanja bavi se prikupljanjem i raspodjelom humanitarne pomoći, priredili smo za naše štićenike podjelu poklona i po mogućnosti uz Djede Mrazove koji su nam ovdje klub veterana Croatia. Hvala vam. Na motorima, bez obzira na vrijeme, bez obzira na sve, kad su djeca u pitanju uvijek smo tu. Svega par dana prije članovi udruge pobrinuli su se i za štićenike kuće Svete Terezije od Malog Isusa na Vrhovcu, koja brine o djeci bez roditeljske skrbi, te su i za njih priredili prigodne poklone. Predsjednik udruge Braco Pil svoj životni put u potpunosti podredio onima kojima je pomoć zaista potrebna. Pa mi to činimo već 20 godina. Međutim, gro poslova je preuzela profesorica Nevenka Borjan, tako da sam ja malo u drugom planu. Ulazak u novu godinu prosvjetno-humanitarnoj udruzi predstavlja posebno veselje, jer nova godina znači i novi početak njihovog zaista plemenitog rada koji biva nagrađen onim dragocjenim dječjim osmijehom.